je nastala zapravo iz očaja u ovoj duhovnoj, materijalnoj i svekolikoj pustinji. Ja ne mogu doći u medij. Ja sam cenzuriran. I onda sam preko društvenih mreža objavio da je možda jedini način da tamo dospije gdje mi je mjesto po zakonu o izvještavanju, da se kandidiram za gradonačelnika grada Zagreba. Znači, samo jedan alat za ono što se ja u ovom društvu zalažem. Da na vidjelu dođe istina. Sada sam rekao nekoliko stvari koje su se očito ljudima svidjeli. Prva je bila da ću dospjeti na tu poziciju unutar grada Zagreba, županije Zagrebačke, poslovati jedan drugi zdravstveni stožer, koji će biti pravi stožer, a ne ovaj parastožer, kvazi stožer, koji vodi kvazi zdravstvenu politiku u Republici Hrvatskoj, koji nalikuje to jaje tu svim stožerima danas globalno okupirano svijeta od jedne globalističke politike. Tada sam rekao da ću naći mogućnosti i načina da otvorim dječje vrtice i za necijepljenu djecu. I to sam rekao. I to je bila više kao šala. Nakon toga je postalo pozitivno. Jer su me ljudi shvatili. Moj prvi korak bio je isti onaj korak koji je moto cijeloga moga života. Da uvijek dovedem na važne pozicije. Uvijek najbolje. Čak i ako vidim da na nekoj poziciji gdje ja jesam, da postoji netko bolji, da toga boljega dovedem. Zato sam predložio da na mjesto gradonačelnik ne budem ja, jer ima puno boljih za to mjesto. A najbolji od svih, zaista najbolji od svih, je Zagrepčanin arhitekt i inženjer Ivan Bagarić.